Poštovani gledatelji, moja današnja gošća je pozvana zbog toga što je objavila, odnosno u njenoj novoj izdavačkoj kući, objavljena je sjajna knjiga našeg pomalo zaboravljenog, a velikoga književnika i filozofa Frajermonda Kuparea. Ne samo knjiga, nego uvod koji je napisala profesorica Sanja Nikčević je toliko dobar provokativan i zasijeca u problematiku naše cijelokupne teatarske politike da se čovjek mora upitati što se to desilo kroz, kroz protekli 30 godina koje smo ponosni, a da zapravo na tom, a toj razini kanona odnosa prema Bogu u kazališnom činu nije se puno promijenilo. O svemu tome razgovarat ćemo sa profesoricom Sanjom Nićević. Kolegice Nikčević, doista čitajući vašu knjigu koja je tu pred nama, prebivao među nama, dakle remonda kuporea tri njegove drame ili kako se kaže suvremena prikazanja o kojima ćemo kazati par riječi, mi ćemo progovoriti i o toj vašoj uvodnoj besjedi koja doista zasjeca u našu kulturu i u našu takozvanu kulturnu politiku i ja sam moram priznati da sam dobio neke nove spoznaje koje su me obradovale ali koje su me i sirno rastužile pa pomalo i prestrašile pa kažete kako je došlo do ove knjige i kako je došlo do toga da napišete takav sjajan tako aktualan esej o našoj suvremenoj uh, drami ne samo našoj nego u europskom kontekstu pa hvala lijepo hvala na pozivu hvala na pohvalama a moram reći da je sve nastalo iz istih ovih emocija koje ste vi sad spomenuli dakle prvo me je rastužilo stanje u suvremenom kazalištu koje u glavnoj struji dakle onome što ima najviše novaca najviše medija što ima neke europske kontakte europske uspjehe u tome se postavljaju takve predstave da publika stoga toga izlazi jadna očajna što ja kažem, puzeći izlazi van iz kazališta i ja sam se rastužila na tim repertoarom. Više nisam htjela ići u kazalište neko vrijeme jer jednostavno nisam više znala što, zašto mene to kazalište razara, zašto je to kazalište tako destruktivno, zašto je ono toliko mračno da ja iz njega izlazim potpuno slomljena. A onda sam se uplašila Uh, je li to stvarno, budući da se stalno govori da je to ono najbolje, jer ono što nam je u kanonu, ono što je glavna struja, to se smatra najboljim. Dakle, najboljim u nekom razvoju žanrova, u razvoju umjetnosti, jer kao umjetnost se razvija od slabijih prema boljim nekim žanrovima. I ovo je sad kao neki vrhunac koji su evo i stručnjaci potvrdili i koji je odraz takozvane imanentne kvalitete. Dakle, nas se uči da je ono što je kanon i ono što je glavna struja i ono što se dakle po medijima čuje kao najznačajnije, da je to e, e, dakle, e, ono najbolje što imamo u ovom trenutku umjetnosti, da su to izabrali stručni ljudi i da je to izabrano na temelju kvaliteta samog dijela, a ništa van nije utjecalo. Dakle, samo dijelo po sebi. Meni čak znaju reći, pa kvalitetan pisač će se sam probiti jer je on kvalitetan. E, to nije istina. Dakle, mene je razželostila, sam shvatila da sve to što mi učimo nije istina a onda me obradovalo jer ja se naime bavim ja sam profesorica na osječkoj umjetničkoj akademiji kao što ste rekli i tamo predajem pojest drame i kazališta i to još radim 15 godina prije toga sam se bavila suvremenom dramom američkom europskom hrvatskom i tako a ovo mi je dalo dodatnu dimenziju priče jer sam ušla ponovo u sve epohe i shvatila prvo da je svako epohi teško pa tako i nama danas dakle tu nema razlike svi imaju neke muke u svojim epohama a drugo da u književnosti, toj povijesti književnosti, postoje divna djela koja smo mi izbacili iz kanona. I tako sam se počela baviti upravo tim dramama koje znamo mi da one postoje, mi stručnjaci, dakle koji se bavimo nekim područjem, ali ih smatramo lošima jer se ne uklapaju kanon. I tako sam krenula u istraživanje što je zapravo kanon, kako je nastao, koga je napravio i zašto smo izbacili ovako divna dijela kao što je Kupareo. S druge strane, kad sam shvatila da smo doista to napravili, da kad smo doista izbacili iz kanona sve što se ne uklapa u ovako usku sliku, dakle kanon je ovako uzak suvremeni, a sve ovo drugo smo izbacili kao podilaženje publici, onda mi se činilo da bi nešto trebala poduzeti. Jer ako ja volim kazalište, zašto bi ga ja prepustila samo ovome što sada vlada? To nije ni najbolje, niti izlazi iz vrijednosti samih dijela. To je jedan dogovor, jedna konvencija. To je posljedica jednog svjetonazora, jedne politike. Prema tome, ako je to sada posljedica toga, pa imam ja pravo na nešto drugo. I ne samo ja, većina publike, većina nas, ljudi, želi nešto drugo. E to drugo ja sad pokušavam objaviti ali ne samo objaviti, nego i s tim velikim uvodima obraniti. I odatle tako veliki uvod za ove tri knjige drama da bi pokazala da to nije sad nešto bez veze, evo sad Sanja, Sanja Nikčević krenula se baviti religioznom dramom, pa naša nekog pisa i objavljuje i još počinje biblioteku sa prikazanjima iz srednjeg vijeka, ajme meni, ne, nego da je to što ja sam sad objavila temelj evropskog kazališta kroz da. dva koliko, dva stolje, ne, dvadeset stoljeća, dvije tisuće godine. Ali zapravo temeljna misao, ja sad uh -huh. pripremajući se za emisiju, morat ću vas citirati, ne mogu sve zapamtiti. Sveti korijeni kazališta ili umjetnost koja osnažuje 25 stoljeća i prikazanja i surivno hrvatskog kazalište ili neoništiva potreba za svetim na sceni. Tako je. Dokazujete da zapravo kazalište počinje sa svetim, a sve to znači dobrota, ljepota. Ma to, to je, dakle, to, to svi Antika, znaju. Dakle, dakle, to da je kazalište, glavna struja kazališta. Mi smo uvijek imali neke zabavljače po trgovima, od uvijek. Ali ono što se zove glavna struja kazališta, dakle, ono državno kazalište, kazalište koje organizira se na najvišem nivou, to je krenulo iz Dionizijevih igara u Antici, dakle, u ovom našem civilizacijskom krugu koji ide od Antike do danas, to je krenulo iz Dionizijevih igara. Dionizije igre su bile sveti čin, kao naša liturgija. Dakle, samo posvećene Bogu Dionizu. I iz toga je u jednom trenutku, iz tog rituala, je u jednom trenutku krenulo predstavljanje. Dakle, jedan od onih koji je pjevao pohvale Bogu Dionizu, jer je to bio taj ritual, je počeo glumiti Boga Dioniza. To je taj tespis poznati. I to je izazvalo šok. Dakle, kad je prvi puta, umjesto da svako samo govori u svoje ime i pjeva pohvale Bogu Dionizu, jedan glumac odigrao Boga Dioniza, onda se je Arhont, to je njihov glavni vladar u Antici bio, jako e, naljutio i rekao je kako te nije sram tako lagati i glumiti Boga. Međutim, zašto? I prije su nešto glumili, dakle lagali u smislu da su glumili nekog drugog, ali sad je to ušlo u ritual, u istinu, u nešto što je bilo najsvetije tom društvu. Međutim, ljudima se svidjela ta konvencija da se glumi Bog, a i dalje je zadržalo dostojanstvo i dalje je ta, ta, to kazalište bilo doista sveto. Mi danas volimo Antiku, ali mi ćemo taj sveti element iz nje i cijelo vrijeme govorimo da je to neka kritika društva, pobuna protiv Bogova. Da... Ne, ne, ne. Antičke tragedije su bile dio rituala koji je bio svet. Postoji u zakonu kazna da ako neko ometa igre, kazna može biti smrt. Jel vi to možete zamisliti za neku predstavu koja je to tako nešto malo se buni protiv, protiv nečega u društvu? Ne možete. Dakle, očito je to bilo jako važno. Onda, s druge strane, to je jako bilo skupo. Cijeli grad je to financirao. Najcijenjeniji ljudi su mogli biti pisci. Mi danas govorimo o nekakvoj pobuni pisaca protiv društva. Pa u Antici, mislim, Sofoklo je bio rizničar antičke, ovih, ovog antičkog saveza. Euripid je bio, Eshil je bio ratnik, najcinjeniji ratnik. Eshila su voljeli beskrajno. Dakle, to ne samo da su bili pametni ljudi koji su znali pisati drame. Oni su bili bogati i ugledni i cijenjeni. I oni koji su nastupali u tim igrama, dakle ti muškarci koji su glumili, su bili mladići, antički, odnosno atenski, koji su također bili ugledni. Nije mogao neko ko nije dostojan sudjelovati u ritualu. Niti u ritualu, niti kao publika. Jer i publika se birala. Dakle, kad je bila u Ateni ta, te Dionizijeve igre u Ateni, koje su bile glavne, onda poslije se to selilo po svim ovim gradovima, onda se za to... Dobivale su se karte, dakle, 12 Grčkih plemena je dobijalo set karata kao danas za ovo kad igra nogomet kako su za svjetsko prvenstvo, e tako isto kako zemlje imaju onog set karata koje je dobiju, tako su tada dobivala plemena. I ko je dobio? Dobio je glavni vladar tog plemena i onda je on dao to najcinjenijim ljudima. Dakle, i u Publici su bili najcinjeniji ljudi. Prema tome, kad mi danas govorimo da je Antika neka, neka pobuna protiv Bogova, to je potpuno kriva slika antika tika je kazalište imala kao svetu djelatnost i zato Aristoteli kaže kad, kad Platon napada kazalište da uznemiruje emocije, da je štetno, jer Platon, cijela antika je bila za taj sklad, za taj mir, za taj neki, kako bi rekla, smireni odnos prema životu, svijetu i za tu neku distancu, ne ne, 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 ne sad neku paniku. E, kad onda Platon kaže kazalište nije dobro jer uznemiruje emocije i zapravo čini ljude da se uznemiruju, onda kaže Aristotel ne. Ono uznemiruje emocije, ali ih pročišćuje i tim pročišćenjem mi dobivamo svrhu kazališta jer se onda čovjek osjeća ojačan, snažniji, bolji, pametniji da tako kažem jer ga je to podučilo. To pročišćenje Aristotel uzima riječ katarza. I mi danas to tumačimo kao i to je pročišćenje umjetnosti, ali ne, on je uzeo religijski termin, jer je pročišćenje u osnovnom značenju katarza znači religijsko pročišćenje. To znači da dođe neko na žrtvenik, orest, prizna da je ubio majku, da žrtvu za to i traži očišćenje od bogova. Taj proces je katarza i to pročišćenje njegovih grijeha je katarza. I to je Aristotel uzeo kao normalnu riječ. Dakle, uzeo je svetu riječ jer je kazalište je bilo sveto. I tako je bilo kasnije u srednjem vijeku. E, evo, šta kažete za srednji vijek kada kršćanstvo dolazi. Dakle, kazalište je u antici bilo ritualno smatralo se važnim činom za dobrobit cijele zajednice jer je služilo osnaživanju i svakog pojedinca u publici i cijele zajednice potvrđivalo hijerarhiju vrijednosti njihova svijeta prenosilo je najvažnije istine i proučavalo, i poučavalo vjeri i načinu života u skladu s njom citiram dalje sad srednji vi povijest kazališta nas uči da su iz dramskih tropa dijaloga unutar mise nastale kratke drame na latinskom, dramatizacija svetih priča, a iz njih su se razvili autohtoni samonikli žanrovi prikazanja, crkvona prikazanja ili skazanja, latinski reprezentacionis, prikazanja se dijele na misterije priče o Isusu, često zvane muke ili pasije, jer su najčešće vezane za uskrs. Mirakule, Priča o svecima, na primjer prikazanje života svetog lovrinca mučenika i moralitete, morale nauk ljudskog života od kojih je najpoznatiji Svatković. To je didaktičko kazalište koje prenosi najvažnije istine i poučava o spasu duše u vjeri te primjerima pokazuje kako treba živjeti u zemlji. Tako, Nije li to zemlji, dakle na da toj razini o kojoj ste govorili nastavak te antičke etike i didaktike? E sad. Mi imamo istu funkciju kazališta, dakle, kao, ali mi kao što danas mičemo sveto iz antičkog kazališta jer svi znaju da je nastalo iz Dionizijevog rituala, to svi znaju, ali se miče ta sveta dimenzija kazališta i umanjuje kao što se umanjuje recimo značaj mitologije. Sad se govori mitologija, to su ovako skup priča, pa su oni nešto personificirali prirodne pojave, pa su izmislili ne znam, gromovnika za grom. Ne, ne, ne. To je bila ozbiljna vjera njima. To je bila njihova religija, njihov set vrijednosti uh, uh, duhovni, dakle, ne, ne samo ovaj zemaljski. E, e sad mi to mičemo. E tako, iz, u srednjem vijeku mićemo sve. Dakle, ne samo ovo sveto, nego mi ćemo bilo kakav značaj tog kazališta. Stalno se govori kao evo, crkva ne voli kazalište, crkva ne voli kazalište, crkva je zabranila kazalište. Dakle, crkveni oci, kad je krenulo kršćanstvo, crkveni oci koji su gledali kazalište, nisu čak gledali ni ovo Grčko sveto kazalište, oni su gledali rimsko kazalište, a rimsko kazalište je bilo nešto. Sasvim drugo. Dakle, prvo su prikazivali, prvo je bilo oponašateljsko. oni su pokazivali grčke priče, a dru, pa, pa je onda pola ljudi razumijelo, nije razumjelo, nekad je bilo i na Grčkom i tako jer Grčki je bio jezik obrazovanih ljudi, a drugo, e, kako nisu imali vezu više s narodom jer nisu zapravo odgovarali na, na ono što izlazi iz naroda, je, u Antici su svi htjeli ići kazalište svi su razumjeli u Grčkoj, al sad u Rimu je već nastao taj jedan sraz, i e sad su oni išli na sve jače efekte i onda su oni u jednom trenutku da bi privukli ljude koji su išli na gladijatorske igre u istom tom prostoru na scenu doveli živog zarobljenika i kad je trebalo ubiti lika, oni su ubili čovjeka na sceni. Dakle, to je bilo blasfemično za Grke jer Grci su imali zakon da se ne smije pokazati krv na sceni, da sve te uh, tragične situacije se moraju iza izazvati. Upravo da se ne bi uznemiravao, uh, nega, da se ne bi razvijao jedan negativni osjećaj i dobio negativni efekt. Dakle, sve ružno što se zbivalo u životima ljudi u Grčkoj u Antici je pokazivalo iza scene, svi se tamo ubijaju, sve se tamo ružno dogodi, onda se dođe pa se kaže. Jer u Grčkoj ih je zanimala duša ljudska, a ne i kako se taj čovjek ponaša prema tome, a ne sam prikaz čina nekog zla. E, ali sad u Rimu kako su izgubili dušu, onda su prikazivali to. Zlo, krv, ubijali. Dakle, to je bilo blasfemično za Grke a kamoli za kršćane dakle oni nisu imali to kazalište pred očima ovo, antičko, ovo grčko nego ovo rimsko i naravno da su bili protiv njega uz to tada je vlada užasan nemoral u kazalištu jer dok sam rekla u grčkoj su najcijenjeniji ljudi to radili i smatrali najvećom čašću u rimu su to već robovi radili različiti ljudi za novac i vladao je tako nemoral i jedan potpuno drugi odnos prema toj priči tako da kad su crkveni oci gledali kazalište imali su to pred očima i naravno da su govorili ne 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 to nije dobro za nas. A treće na istom mjestu na kojem se zbivalo kazalište Rim je ubijao kršćane. Dakle, to je ista ta arena u da, kojoj da. su i gladijatori i taj neki spektakl kazališni i onda, onda stave rimljani kršćane, pobiju ih ili ih drže ko žive baklje. Ja kad to mojim studentima pričam, oni se šokiraju jer ne povezuju da je to to. E pa u takvom vremenu onda ako jedan od crkvenih otaca kaže nije dobro kazalište, onda on na to misli. I trebalo je proći vremena da se zaboravi zapravo Rim u raznim stvarima i da se onda na neki način kršćanstvo i Evropa sabere po ovome novom što je krenulo u svom svjetonazoru i svojoj vjeri da bi ponovo kazalište krenulo iz svetog. Dakle, mi imamo dvije temeljne epohe, antiku i srednji vijek. Obje stoje na vjeri i u obje je kazalište krenulo iz svetoga. Dva puta, i to kaže baš ono fanceveli, kazalište se u našoj civilizaciji dva puta rodilo i svetog. Što je očito da ima neka veza kazališta i svetog koja je jaka. Jasno. A onda što je meni bilo jako važno, dolazi to 18. stoljeće i sekularizam koji zapravo sve to obrče da. Pa, i prije... stavlja u centar ono što je kao protagora čovjek je mjerilo svih stvari postojećih da jesu, a ne postojećih da nisu izbacuje sve to. izbacuje sve transcendentno. dakle sve transcendentno. da sve transcedentno i samo vraća na čovjeka i kad se kaže čovjek je mjera stvari nije problem da je čovjek mjera stvari ovog sad svijeta naravno da radimo stolice koje odgovaraju našem tijelu naravno da smo mi mjera stvari stola i stolica i ne znam visine kuće ali problem je je li čovjek mjerilo svijeta jer kad makneš transcendenciju u svijetu kad čovjek postane mjerilo cijelog svijeta i svega stvorenog e onda nastaje problem onda nastaje problem i za čovjeka i za svijet. Naime, ovo u srednjem vijeku kad je kazalište krenulo iz svetog, ono je u početku prikazivalo ove dakle, svete likove, Krista, svece, govorilo doista o moralnom nauku. i Doista je prikazivalo ono što zovemo onu prvu svjetonazorsku razinu, dakle naš odnos prema svijetu oko nas, prema tom smislu svijeta. I u srednjem vijeku ti komadi koji su se zvali prikazanja su upravo govorili o tome što je smisao svijeta, kako funkcionira, što treba raditi da bi se u njemu snalazilo i na sceni su bili ovi glavni likovi, krist i sveci. I kako je vrijeme išlo dalje, drugi likovi su dolazili na scenu, dakle kraljevi pa kasnije građani, odnosno očevi, ali cijelo vrijeme do dakle do tog dolaska sekularizma i kasnije pobjede sekularizma vlada ono što se zove kršćanski svjetonazor u tom našem društvu u toj našoj europi i to je naš zajednički nazivnik dakle ne ekonomija ne politika ne, ne osobni odnosi nego taj jedan svjetonazor koji je nadkategorija i koja nas povezuje to najbolje vidiš kad odeš u neku drugu civilizaciju ona ne mora biti lošija ona je drugačija Dakle drugačija je upravo po tom temeljnom svjetonazoru i kako ljudi doživljavaju svijet iznad sebe, svijet oko sebe i svijet u sebi. Dakle što je svijet i ko njime vlada? Što je društvo i kako treba izgledati i tko sam ja i što su moje vrijednosti? Jasno e da ja vi kažete ovdje ponovo citiram, kršćanskom svjetonazoru suprotstavljaju se novi, ateistički koji najčešće zovemo sekularizom, Tako da je. se znade. U njemu je hijerarhija vrijednosti drugačija. Taj je svjetonazor vjeru u Boga proglasio neznanstvenom i nazadnom i protjerao ih u privatnu sferu. Tako. Umjesto Božeg dauma koji je do tada vladao svijetom, sada vlada priroda, a osnovna karakteristika tog svijeta postaje evolucija kao prirodni proces razvoja kako živog svijeta, tako i društva. I dalje tako. nastavljate. Pojedinac je postao središte svijeta i sve je podređeno njegovu boljitku, a opći cilj svih tri razina je sreća pojedinca na zemlji koja će se ostvariti oslobađanjem od ograničenja na svim trima razinama. Ta ograničenja se smatra i u vrijednosti kršćanskog svjetonazora. Dakle, sekularizam se strašno bori upravo protiv kršćanskog svjetonazora koji na te tri razine ima vrlo jasno postavljenu priču. Dakle, odnos prema svijetu je svijet je dio Božjeg nauma. I to tim svijetom vlada dobri bog. To je razlika između antike, jer ovi u antici nisu baš uvijek jako dobri. I to milosrdni bog. To je, to je njegova karakteristika da je milosrdni bog. I predstavnik te razine nam je Isus Krist. A osnovna vrijednost je ljubav. Jer Bog je iz ljubavi stvorio svijet. Krist je iz ljubavi otkupio svijet. Dakle, ta ljubav je jedna vrijednost tog kršćanskog svjetonazora koja je upravo pri, na ovim pri, u ovim prikazanjima prisutna, a koje možda nema u antici. Dakle, to je mala neka razlika. E sad, na ovoj drugoj razini, odnos prema društvu, tu je država koja ima jasnog voditelja, nije demokracija u smislu nešto biramo pa ne znamo ko je kriv, što nam je, ko nam je sad na vlasti. Ne, nego je jasan čovjek koji vlada, on zapravo ima jednu božansku odgovornost prema tome. Njegova je osnovna karakteristika eh, tog svijeta, uređenost. Taj svijet mora biti uređen, Dakle, ti si o, a, taj koji je predstavnik, kralj, je onaj koji služi e, onima koji su ispod njega. Dakle, služenje, odgovornost prema onima koji su ispod tebe i za koje si zadužen, to je osnovna vrijednost kršćanskog svjetonazora na ovoj razini prema društvu. To je recimo naj, najjasnije, to se najbolje vidi u baroku. Tamo gdje imamo kralja koji je odgovoran za svoje podanike i o njemu priča priča. A treća razina odnos prema nama u kršćanskom svjetonazoru je obitelj. Dakle, pojedinac ne postoji izvan obitelji. Pojedinac pripada nekakvoj obitelji u kojoj je glavna figura otac kao autoritet koji isto treba štititi svoju obitelj i brinuti se za nju kao što se kralj brine za državu, a Bog za svijet. A taj pojedinac, njegova, dakle, osnovna vrijednost te razine je poslušnost tog pojedinca svome ocu, svome kralju, svome bogu i tim vrijednostima koje, koje, u tom društvu postoje. To je bilo u svim tim dijelima u umjetnosti, bez obzira u kojoj epohi, dakle u srednjem vijeku i u baroku i u građanskoj drami, su bile te vrijednosti na sceni jer je taj svjetonazor vladao. Ti si imao različite priče o očevima ili o ne znam, građanskoj obitelji ili o kraljevima ili o Bogu, ali je taj svjetonazor bio pod potkik, da tako kažem. I ti kad danas pročitaš ovo što je izbačeno iz kanona, ti to prepoznaješ. Ti govoriš, aha, pa ovaj pisac pokazuje svijet koji ima smisla i bude ti drago jer nam to sad fali. Jer je to sad izbačeno. Dakle, ovaj novi svjetonazor koji je zavladao nakon drugog svjetskog rata, a počeo s 18. stoljećem prosvjetiteljima, racionalizmom, enciklopedizmom i ostalim stvarima, taj svjetonazor obrnuo stvari. Ako smijem pročitati kako lijepo ste to napisali, što se je desilo sa pobjedom komunizma kod nas, odnosno od ateističkog sekularističkog svjetonazora. Vi kažete ovako, doslovno su izbačeni svi afirmativni žanrovi, a priče koje na bilo koji način govore pozitivno o svijetu oko nas, sa sretnim krajem, vjerovanjem da svijet ima smisla, unatoč nesretnom kraju, vjerovanjem u posljednje dobrote, sve to je proglašeno nerealnim ili pukim i praznim podilaženjem publici i njihove se autore kažljava negativnim kritikama i negiranjem. S druge strane, doslovno su zavladali žanrovi sekular, sekularističkog odraza umjetnosti, realizamo i načici modernizma i njegovi krakovi koji vladaju i danas. Glavna stroja vrlo dobro zna što se nosi po navodnicima i generira isključivo djela i sekularističke hijerarhije vrijednosti. E, to je to usko to što To je strašno što se je desilo. Je. Naprosto zabrana, rekli je. bismo, jednog cijelog... Je. Jednog cijelog svijeta. Svijeta. Jednog cijelog svijeta. I to tako ostalo je tako usko. Jer vi imate prije drugog svjetskog rata imate na scenama, recimo meni je HNK, repertoar HNK je paradigmatski jer takvi su svi hnk bili i takva je umjetnost bila. I bitka se vodila kroz umjetnost. Dakle, ta sekularistička bitka se najviše vodila kroz umjetnost. I umjetnost je u svakoj epohi nosila promjene ili odnos prema svijetu ili stav prema svijetu. Umjetnost je puno važnija nego što mi to mislimo danas ova, ova sekularistička bitka se vodila dakle kroz umjetnost, ali je cijelo vrijeme bila manjina. Mi danas učimo u školama da je taj modernizam došao, pa mladi došli, pa oni bili, pa ovi su neki stari čudni katolici nešto pisali. Ne, ne, ne. Ti mladi su bili silna manjina, E, e, kaže, ne znam, oni su imali recimo dva časopisa, Savremenik i Plamen, a ovi, ova katolička priča je imala 35 časopisa, koje mi danas ni ne znamo. Eventualno zna Vladimir Lončarević koji je na tom doktorirao, ali ja recimo od njega otkrivam, to je meni, ja čitam knjigu Vladimira Lončarovića kao nepoznati jezik, jer je tamo toliko imena koja su izbrisana, toliko imena časopisa koji su izbrisani, da je to nevjerovatno. To je cijeli jedan svijet. Ostalo je samo ovo usko. Samo ovo što zagovara realizam, modernizam i ove ostale izme i samo ovo što piše iz sekularistikog svjetonazora. Ja sad otkrivam pisce u građanskom društvu koji govore vrlo kritično o socijalnim problemima, vrlo kritično o plemićima, vrlo kritično o građanskom životu, dakle vrlo ozbiljne probleme, ali iz te ideje da svijet ima smisla. I kad ti on pokaže negativan primjer, on ti ga pokazuje kao negativan primjer. Naime, postoji četiri karakteristike tog nekog kršćanske poruke koja je u dijelu i koja nema veze s kvalitetom. Dakle, poruka dijela hoće li biti kršćanska, sekularistička, budistička ili nekakva, to nije kvaliteta dijela, to je osobina. Mi smo sad izbacili ovu kršćansku jako. A te četiri osobine su, prvo, svijet ima smisla jer svijetom vlada milosrdni Bog. Drugo, svi znaju što je dobro, a što je zlo. Nema sivoga. Znamo što je dobro, znamo što je zlo. Treće, junak ima slobodu izbora i zabrat hoće li radi dobro ili neće radi dobro čak i onaj nad kim se vrši zlo i on ne može ništa tu napraviti, može odabrati hoće li oprostiti ili mrziti. Dakle, uvijek imaš izbor. I četvrto, ako pogriješiš, ima izlaz jer svijetom vlada milosrdni Bog. Dakle, imaš pravo na drugu šansu u tom svijetu kršćanske poruke. To smo sve izbacili van. Ostavili smo taj realizam i modernizam koji ima svijet uh, sivog mraka gdje su svi e, zapravo zli, pokvareni, mračni, gdje nema nikakvog svjetla unutra. Ja, baš, ja si sad baš mislim, pa Krležin Vučjak, mi, mi govorimo kako je to eto, jedan intelektualac koji je dobar i krasan i koji ode na to selo i onda ga to selo uništi jer je to selo grozno, ali taj dobar i krasan intelektualac živi sa dvije žene paralelno od kojih jedna ima muža, a druga je ubojica, a i ova prva krade. Pa dakle, znači, on uopće nije, dakle on nema isto nikakav moralni kod u sebi u tim dramama koje su sada nama ušle u kanon se samo pokazuju mane društva, ali se ne pokazuje nikakav moralni kod jasno, jasno. u ime kojeg govore. U početku je to imalo nekog smisla jer oni su htjeli reći, dakle Krleža i ostali, da to društvo u kojem oni žive nije dobro jer su oni željeli neko drugo društvo u redu. Pa su oni pokazivali mane. Ali kasnije, upravo zato jer se izbacila ta transcendentna dimenzija, počeli su samo kako bi rekla, generirati zlo na zlo, zlo na zlo, samo kritiziraju sve jače i jače, samo vrište na nas sa scene, samo nas vrijeđaju sve jače i jače, a zapravo niti nas potiču na promjenu, niti nas potiču na razumijevanje problema što bi oni htjeli. Znate, ovdje jedna rečenica koja je istinita mene je frapirala, koju ste vi vrlo hrabro napisali. Dakle, Ranko Marinković je 1995. napisao Gloriju, je li? kaže sa aspekta današnjega, da kad smo u demokratskom društvu, to djeluje kao afirmacija religije, a kao negacija. Da, to on je on strašna je... činica i strašna kritika naše hrvatske suvremene demokratske stvarnosti u sferi dramske umjetnosti. To, to se nažalost događa u cijeloj europi to je ono najstrašnije jer ja mislim da, da nije tako u ostatku europe da bi mi onda prirodno nešto drugo postavljali na sceni ali budući da taj kanon koji sad vlada, vlada, vlada svuda u cijeloj europi umjetnosti onda i mi to slijedimo. Pa naša glavna struja slijedi, ali srećom na rubovima postoji nešto drugo. E sad, rubovi su kupareo do kojeg ćemo, nadam se, doći, ali samo da kažem ovo za, za Marinkovića. To je jako zanimljivo jer nakon drugog svjetskog rata, dakle do drugog svjetskog rata, nas uče da prikazanja i religiozne teme niko nije igrao, jer je to neki relikt srednjeg vijeka, to je dosadno, to je propaganda, to ne valja, to niko nije igrao. Onda sam ja sada istražujući, dakle, pojezd i kazališta baveći se time, otkrila da to nije istina. Da je igrano do kraja drugog svjetskog rata su re, e, doslovno religiozni naslovi, doslovno prikazanja igrani po cijeloj Europi i na visokim profesionalnim razinama i amaterski i ono cijela sela koja imaju muke koje prikazuju. Dakle, na svim razinama. Vi imate Salzburski festival koji je od 1920 počinje sa Svatkovićem. To je Hofmanstal, ali to je srednjevjekovni Svatković. To je to, taj, taj, moralitet koji nas uči šta trebamo raditi kad dođe smrt, kako da se izvučemo iz grijeha i odemo na nebo. I taj komad do dana današnjeg otvara Salzburgski festival. Pa kako se onda nije igralo u u profesional, na profesionalnim razinama? Igralo se. E, ali nakon 45. je to u cijeloj Europi ovako rezom odrezano i vi kad gledate repertoare kazališta vi točno vidite gdje je završio rat. Vi ne vidite gdje je završio prvi svjetski rat, to ne vidite, to nema razlike. Ali drugi vidite. I kod nas i u drugim kazalištima. I ovo je pometeno, pometeno je. I sad smo mi e, i u Hrvatskoj naravno to pomeli i onda se mislilo, ok, sad to nećemo spominjati, to će sve nestati. Međutim, nije nestalo jer je na rubovima i dalje postojalo. Dakle, po župama, svećenici su pisali, profesionalci su pisali, sve nešto na rubovima. Dakle, i dalje je živjela i vjera je živjela dalje među ljudima. I onda se krenulo svjesno i ozbiljno u borbu protiv tog religioznog osjećaja u ljudima tako da su se pisali komadi koja ja sad zovem subverzivna prikazanja. Ali zašto to nakon pada komunizma? Traje i dalje da se, dakle Zato što dalje... Da. nazadnija nego u vrijeme kad je nastala, kad je bila u funkciji. Odnosno, ideo... naprednija. Naprednija. Da, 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 što si... se to? Ve? Da. Dakle imam osjećaj da je onda bilo slobodnije. Pa nije jer je tad išlo iz druge priče, ali je da, ono što se tada smatralo strašnim reći, a to je da svećenik stavlja lažnu gospu na sceni, da. to je u odnosu na danas na napade na crkvu Kamilica. Međutim, katolička vjera i crkva imaju kroz povijest stalno neke napade. I to ima jedna krasna knjiga koja je izašla i koja govori stari i novi neprijatelji katoličke crkve. I Uvijek imate jednu glavnu, glavni napad. Onda ovaj jedan stari koji odlazi, jedan novi ovaj koji dolazi. Konstantno. Da. I sad je ovi napadi su prestrašni. Da. Ovo sad s ovom pedofilijom ono i to, to je prestrašno. Profesorice, govorimo o kanonu. Da ljudi Dobre? znadu, gledatelji, ko određuje taj je. kanon u kojemu je takva strašna komunistička mentalnost još uvijek dominirajuća? Da je samo komunistička, bilo bi nam lako. Ali to je veće od komunizma. To je moj sad najveći problem zbog kojeg sam ja žalosna uh, Jer da je komunističko, to bi se riješilo s padom komunizma. Bez obzira na ove koji se... Pre... Ne ljutite se, ne. imate pravo. Čitao sam Žaka <kuh> Derrida, Derrida koji uh -huh. se spominje kao nekakvi fak totum koji sada služi kao orijentir i Miše Foucault. Uh -huh. Jel to, to su točno? teoretičari, da. To dakle, to... Oni su strašni. Dakle, oni su produkt tog sekularističkog svjetonazora koji je maknuo transcedenciju. Čovjek postavio mjerom svih stvari. Rekao da će čovjek doživjeti sreću ako se pobuni protiv obitelji, države, vjere. Dakle, mi sada potičemo pobunu u vrtiću jer smatramo da je to način oslobođenja pojedinca, dakle čovjeka ili osobe. I to, je, to ide sve dalje i dalje da bi završilo u ovim sadašnjim stvarima koje nam se nameću i koje su protuprirodne, a ne samo protu, protudruštvene. E, sad, zašto se to događa? Ja ne znam ni sama zašto mi ne možemo se suprostaviti tome, odnosno zašto se društva ne mogu suprotstaviti tome na razini društva. Ono što ja znam, da se sutra promjeni svjetonazor, uh, Frnić bi postavljao kuparea. Jer umjetnost odražava vladajući svjetonazor. Ova glavna struja. To ja garantiram. A drugo, budući da se to sad ne događa, a ne znam zašto se ne događa i ne znam zašto demokršćanske zemlje su to prihvatile, dakle taj sekularistički svjetonazor, vidim da se treba boriti po na osob. E upravo zato ja pokrećem biblioteku. Prekrasno. Jer... Da vidim, rad... da. da idemo od našeg dragog patroka kojeg se ja dobro sjećam iz kontakove ovdje. Dakle, čovjek dolazi iz dijaspore pripada i čileanskoj knjižnosti i našoj zadužio je oni su mu dali veća priznanja. Klan dakle, je akademije, fakultet oslovao. Kod nas kad se vratio nakon srčanog udara, možanog udara, Zemljiv. on je i dalje u jednoj sjeni, a prvoklasni autor kao pjesnik, 30 antologija, kao estetiče, da ne govorimo i tako dalje. Svuda vrijedi, samo u svojoj vlastitoj zemlji ne vrijedi. Kao i onda kada je morao bježati. Iz rat, a u ratu je štitio židove, vjerovao, da. a onda morao bježati da. u Češku pa tako da, da. A i njegov otac je pobjedno ubili, ubili su u da, Italijani. Da. Dakle, dakle, dakle je jedna strašna je paradigma. Da. Da, njega je nažalost slijedio taj, taj neki, kako bi rekla, ta, ta naljepnica emigranta, iako on nije bio politički emigrant. On je otišao jer se nije slagao s komunizmom kao bezbožnim društvom, ali nije nikad bio politički aktivan. Dakle, on nije morao otići u smislu da bi ga... Ali su ga i stariješene uputili, da ga da, sad čuvaju inozemstvu. Da, ali nije bio, dakle, nije on, nije on bio ono, znaš ono, da je sad bio ono u Blajburgu. Ne, on je naprosto bio književnik i um, redovnik ali je bio uh, antikomunist u smislu, uh, nije, nije volio to društvo koje je bilo bezbožno i to je njemu bilo strašno. I nije bilo dovoljno nacionalno uh, osvješteno što je također njemu bilo važno. Ali kažem, nije imao tu političku poputbinu koja mu se kasnije pripisivala kad se vratio, iako su to bile 80. i nakon 90. isto to njegovo dramsko dijelo nekako nije došlo do, do izražaja. Igranje je 90. neke u Pećuhu. Kako je moglo kad se kanon nije promijenio? E, točno. Kolegece. E, točno. E, to je odgovor. Nama se ne mijenja kanon. Nama se mijenjaju politički sustavi. Sad mijenjamo ove, ove, da kažem, partije jer su sad obje partije. Ali ne mijenjamo kanon. I kanon ostaje isti cijelo vrijeme četrdeset pet do danas ali tako u cijeloj europi i ne znam kako ga promijeniti osim govoriti studentima da je kanon da nije Bogom zadan, nego da je to odraz jednog društvenog koda koji se u određenom trenutku dogodio. Dakle, da ga imamo pravo promijeniti, jer mi sad učimo da je kanon ono kanoklisurena, ne možeš mijenjati, to je tako. Ne, nije tako, to se može promijeniti. Drugo, da ih učim da taj kanon nije posljedica vrijednosti dijela nego tih vanjskih okolnosti, a da ima i drugih vrijednih dijela koje smo izbacili. I treće, da im ta dijela učinim dostupnima. I studentima, i svima koji me pitaju, jel imaš kakvu dobru dramu? Imam ali ne mogu svakom dati po na osob i zato sam pokrenula biblioteku na rubu rubova. Jer to je možda sada način borbe. Nekad ide od gore način, dakle promjeni se svjetonazor, sve se promjeni, a nekad ide od dole. Doista se pošli od... I počeli <laughs> od sjajnog autora Sjajno. se, što se njemu može prigovoriti? Što mu mogu prigovoriti? Pa mogu da piše religiozne drame, a religiozne drame se po, po principu smatraju loše. E sad ja dokazujem da to su tako zanimljive drame, da su suvremeno napisane, da su dinamične, da su zanimljive za čitanje, a za igranje može se igrati kao mali komad evo u ovoj sobi, a može se igrati u HNK kao veliki spektakl. Dakle, to je toliko suvremeno ja da kažem pametno napisano, kvalitetno. To je tako zanimljivo. Ja sam to čitala sedam, osam puta jer kad god, dakle kad radiš knjigu moraš više puta pročitati. Ja svaki puta budem ponesena tim dramama i svaki puta zasuzim na nekim mjestima i svaki puta me dodirnu neka divna mjesta. O čemu se uopće radi? Dakle, on je napisao, uzeo je tri situacije iz Kristova života rođenje, muku i uskrsnuće i napisao je tri prikazanja koja ne stavljaju na scenu sve te likove. Jer vi imate u srednjem vijeku vrlo često kad je sveti lik na sceni, dakle uzme se Biblija pa se dramatizira. Baš ono što piše u Bibliji, ali on uzima situaciju i onda kroz ove okolne likove koje su iz Biblije, ali ove takozvane slabe likove što mi danas zovemo u teoriji, pokazuje priču a krist i sveti likovi se ne pokazuju na sceni. Mi samo vidimo njihovo djelovanje na ove ljude. I to je silno zanimljivo jer se ja danas, teško se poistovjetiti s kristom, on je savršen, on je bog, ali mogu se poistovjetiti s pastirom, s farizejem, sa rimljaninom, sa judom, sa barabom, sa tomom nevjernim ili sa lazarom koji vjeruje. Dakle, uvijek imam neki aspekt što ću se ja s njima poistovjetiti i što je u mom životu slično i to je uh, jedan, recimo jedna dinamika tih tekstova naime nama se često uh, kaže da su prikazanja dosadna Veli, to je dosadno jer se likovi ne mijenjaju ne nije dosadno to je jako dinamično jer ti likovi um, pogotovo zato što on uzima te likove koji nisu ovi glavni dakle krist naravno krist se ne mijenja on je njegova priča uvijek je njegova priča ali on pokazuje te pastire koji mogu odlučiti hoće li slušati svoje srce ili farizeja koji kaže ne ne ne, pa ne može se mesija roditi u štalici ne može mesija ozdraviti bolesno dijete pa to je dijete dijete grijeha pa kako to može biti mesija i na to kažu pastiri pa dobro farizeji su pametni ali mi vidimo da je to dobro djelo da ta žena koja je imala to dijete grijeha je dobra da je time taj što se mali kralj koji se rodio u štali, ne samo ozdravio dijete, nego njeno srce ozdravio, oprostivši joj grijehe. Dakle, Krist odmah dolazi i mijenja, mijenja stvari. I sad ti moraš odlučiti kako ćeš ti na to gledati, kao što likovi odlučuju. I to je dinamično. Drugo, ono što je jako dinamično kod njega je da uvijek ima primjer onoga koji prihvaća Kristov novi nauk i onoga koji ne prihvaća. On ima recimo u, u, u ovome u Muci ima uh, judu koji dakle zna da je, da je Isus uh, sin Boži, odnosno zna da čini čuda. Ali svedno ga izdaje jer želi kralja, a ne želi ovo što Krist ima na umu. Dakle, on želi nekakvog židovskog kralja, želi nešto isprovocirati što ne uspije. Dakle, imamo čovjeka koji ne razumije. Onda imamo pilata koji zna da je ovaj čovjek čist i da je isto transcendentan, ali nema snage zbog društva nešto napraviti. I onda imamo Barabu kojeg puste umjesto Krista i koji hoda za Kristom i govori a ma zašto ovog pravednika ubijaju, a ne mene, a ja sam kriv. Ali zašto taj pravednik ništa ne viče na njih? A zašto se on ne buni? A zašto on trpi? Da bi došao na vrh i rekao sad sam shvatio, zbog mojih grijeha si razapet, oprosti mi gospodine. Znaš ono, dakle to neko prosjetljenje onoga koji ništa u početku ne razumije, ništa ne zna, ali prihvati Krista jer otvori srce to je dinamika koja se u ovim dijelima nalazi. A ovi dakle, koji misle da sve znaju, zatvore srce ili znaju da nije tako, ali se ne usude napraviti. I to je jako zanimljivo. To je jako zanimljivo. Tako dakle, da mi iz tih dijela... mi to čitamo kao neki krimić. Znaš, šta će sad s kime biti i šta će ko napraviti? Ili recimo kad u uskrsnuću kad ovaj, Toma nevjerni, kad govori šta sad, mislim umro je, em je umro, em je razapet, em sad nešto je uskrsnuo, ne vjerujem ja to, ne mogu ja to. Dakle on koji s njim hoda, koji ga je vidio, koji je javno bio njegov učenik. I onda dolazi onaj Josip iz Mateje, i onaj Nikodem što su po noći dolazili k njemu kisusu jer ih je bilo strah od židova, sad su se javno izložili i dali mu svoj grob i uzeli tijelo i položili. I sad njima govori Toma, šta sad vi tu kao znate da je on Mesija, a prije ste po noći dolazili. Znaš, oni kažu je, ali znamo da je Mesija. Znaš ono? I sad ti biraš ko si ti. Jesi ti ovaj Toma koji je sve vidio, a ne razumije? Ili si ti ova dvojica koja su se prije bojala, ali sad znaju i sad idu za njim makar će i poginuti. Jesi li ti ona žena koja se Isus ukazao, a Toma govori šta vi žene meni govorite, pa žene nisu mogle e, na sudu svjedočiti. Pa ne možete vi meni sad govoriti da Isus uskrsnuo. Ja vama ne vjerujem. Znaš, jesi li ti ta žena koja neće vjerovati, ali ti moraš govoriti jer si vidjela gospodina ili si ti Lazar koji zna da je on uskrsno jer je njega uskrsno. Znači, to su sve likovi iz te drame koji te toliko e, uhvate kad čitaš. Tako da su to odlične drame. E zato sam ja se to objavila i zato sam ja to učinila dostupnim ljudima jer imamo silnu potrebu za lijepim dramama, za dramama koje afirmiraju lijepo, dobro, sveto na jedan kvalitetan način. I možda sad to evo napravi, otvori neka mala vrata i krene u neku malu promjenu. Jeste optimista? Jesam. <laughs> A znate zašto? Zato jer se promjena već događa. Mi od 2000-te, dakle mi smo od 90 do 2000-te i neke čekali ovo, da se promjeni kanon. Pa onda je bio rat i za vrijeme rata doista kazališta su igrala nešto drugo. Nisu igrala kanon, igrala su ove stvari. Igrali su afirmativno, igrali su katarzu jer je za vrijeme rata prestala važiti moda. Nego se vratilo onom temelju, a temelj nam je vjera i e, bilo je drugačije. Onda je završio rat, onda je sve nešto i čekali smo da se promijeni kanon. I onda se kanon nije promijenio. I glavna struja je dalje nastavila biti takva kakva je bila i prije. I onda su ljudi, publika sama krenula u pobunu. Vi imate u Splitu dane kršćanske kulture koje vodi verbum, dakle dva mladića, odnosno sad su već moženjeni muškarci, e, koji imaju zdavačku kuću, bitno net i to. Ima i dakle te dane kršćanske kulture u kojima ima umjetnosti od filma, kazališta, poezije, knjiga, svega koja je iz ove priče. E, imate e, pasionsku baštinu koja je pokrenuta 1991. i 1992. jer se tad mislilo da će to krenuti, ali nije. E, a, pa je onda do 2000. Te sve čekalo. E, onda imamo e, Krančića u Križevcima, Dakle, Stjepan Krančić koji je pokrenula Tanja Baran, gdje imaju dva natječaja za duhovnu literaturu, za velike, za male, imaju dane hrvatskih svetaca, gdje se rade predstave, gdje se piše poezija i piše proza. Onda imamo, šta još imamo? Aha, imamo Frku u Virovitici, Festival radosne kulture. Onda imamo Dane Kalmana Mesareća u prelogu. Još puno takvih malih događanja vezanih kao uz lokalnog pisca koji je afirmativan i koji je na rubu bio ovog kanona ili izbačen iz kanona i sad ga ta njegova zajednica ponovo diže. Dakle, publika bez državne potpore radi nešto što ima smisla. Jer više nema živaca gledat ovo što dobiva silne novce. Sada ste upotrebili pravi izraz državna potpora. Ko je to? Država financira kanon. <laughs> I to je jedan zatvoreni u suđe, krug. Usuđujemo se to javno kazati. A da, ali to je njoj kao i funkcija. Dakle, ona... ona, ona nema snage, dakle niko u državi našoj nema snage po, po, ono, suprotstaviti se tom A država su dva ministarstva, kanon. ministarstvo kulture i ministarstvo prosvjete. Da, da. Da, i sad oni financiraju dominantno kanon, ali onda a daju malo... u kanonu je još je, je kanon. Gledajte. Nosim kapu sa roga i borim se protiv Boga, a ne ljubi bližnjega svoga i moli za svoje neprijatelje. Tako je. Kanon je sekularistički i to do kraja dovučen. Jer taj sekularizam je inače, a onih njegovih vrijednosti, krenuo od toga da je istina najveća vrijednost odnosa prema svijetu, pa je znanstvenik postao važan, a ne ono Boži naum svijet, ono što sam govorila u kršćanstvu gdje je ljubav bila glavna vrijednost. A u ovom odnosu prema društvu je kritika najveća vrijednost, jer kao trebamo kritizirati negativne pojave u društvu, pa će se to promijeniti. A na ovoj osobnoj razini je pobuna najveća vrijednost, jer je to sada kao ideja da će to osloboditi pojedinca. I sad ta istina, kritika i pobuna su glavne poruke, naravno bez transcedencije, bez Boga, su glavne poruke koje se hvale u toj glavnoj struji. I to sad sve gore i gore ide i sad je došlo do slijepe ulice. Došlo je stvarno do slijepe ulice. Ja ne znam kako iz nje izaći osim ovako osobnom aktivnošću, jer, kažem, ministarstva moraju slijediti kanon. Ono što ministarstva onda rade je da daju mrvice ovim drugima da oni ipak nekako prežive, jer ja mislim da većina ljudi u ministarstvima više voli kupareja nego ovo što sad radi... Sigurni ste. Sigurna sam. Pa dobro sad ne znam baš nisam radila, radila znanstveno istraživanje, ali, ali nekako mislim da ih ima jako puno koji su jako sretni da se tu nešto zbiva, ali ne znaju ni sami kako bi iz tog izašli. Dakle ja sad ne govorim o vrhu vlasti, ja govorim o ljudima koji rade. E ali gledajte sad, ko je postao predstavnica kulture? Rijeka jer je ponudila takav program. Dakle, Evropa i dalje gura to isto. Mi govorimo o Poljacima koji su izbacili Frljića. Oni su reagirali na jednu jedinu predstavu i to kad je dirnuo u gospu, jer mislim, stvarno mislim, ali ja sam bila u toj Poljskoj, ja sam bila u Krakovu. E, glavni čovjek u Krakovu, Jan Klata, režiser, je isti kao Frljić. Dakle, i Poljska koja je... 99,9% katolički, ako smo mi 90% katolički ili 80,5% ili ne znam koliko, oni su 99,99%. ,99. Dakle, i oni imaju u glavnoj struji to što imamo i mi. Cijela europa ima. Ja ne znam, mislim, to je sad baš onako, baš je, baš je malo depresivno. Ali šta imaju velike zemlje? A kod nas se manje vidi. Imaju paralelni svijet jači. Dakle imaju uh, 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 privatna kazališta, pa vi recimo u Pragu imate istu priču u glavnoj, glavnoj struji, isto ovi ovaj, narodna kazališta i to, to je ista priča ovo što država financira, ali imate privatna kazališta koja imaju sasvim drugi repertoar. E sad je problem. Budući da smo mi izbacili pisce sa polovicom 20. stoljeća kad se izbacila Katarza lijepo, dobro, kršćansko, duhovno, kad se to izbacilo izbacilo se i pisac i zavladali su režiseri. Mi sad nemamo pisaca koje priznajemo. Pa i ta kazališta sa strane igraju uglavnom američke tekstove. E sad, ono što bi ja voljela je e, prvo dokazati da postoje dobri pisci koje smo izbacili u prošlosti, a da na našim rubovima postoje dobri pisci koji su još živi. Tako da mi imamo Dakle, cijelo ovo vrijeme od pet do danas mi imamo nekoliko velikih opusa dramskih ljudi od kojih su neki umrli kao Raimund Kupareo, ali neki su živi. Imamo svećenike poput Ivana Zirduma iz Đakova koji ima biblioteku u pravi trenutak, koji je objavio valjda 50 odličnih kratkih igrokaza, vrlo dobrih. Um, imamo... Marića, Antu Marića u, u Mostaru da. koji piše odlične komade. Sad je napisao i onu, onu Barićevu, onu, onu kak se zove, onu Divu, Divu Grabovčevu. Divu, Divu Grabovčevu. Grabovčevu. to je veliki spektakl bio, ali piše odlične komade. Uh, imamo Uh, Šimuna Šitu Čorića koji ima cijeli opus uh, glazbenih stvari, uh, dakle scensko glazbenih stvari. Imamo lajke, dakle nisu sve svećenici. Imamo Krešimira Tičića i Marija Nardelija koji su napisali pet izvrsnih mjuzikala za djecu i s djecom. Imamo Ninu Škrabea koji piše odlične stvari. Ima toga vjerojatno još, ali ja sam sad došla samo do ovih velikih Daj. opusa. Tako dakle, da sve to postoji treba učiniti dostupnim da se vidi i treba da se može usporediti. Jer kad vi onda stavite jednu ovakvu dramu i jednu drugu dramu, onda vidite da je ova kvalitetna i po dramskim kriterijima, a da nosi poruku s kojom se ti slažiš. Prošelice, hoćemo završiti optimistički. Ipak da. će pobijediti, rekli bismo, ljubav u kršćanskom smislu, da će se nešto i s kanonom desiti. Ako ne našom pomoću, bar Božom intervencijom. Eto, ja sam, dakle, kad sam shvatila o čem se tu radi zapravo, da je to evropska priča, a ne naša priča, onda sam se malo dešperirala. Dakle, onda sam pala u komu. Što se kaže, kako ću ja sad promijeniti evropski kanon? Mislim, pa kako? E, ali onda sam shvatila, ne mijenjam ja kanon. Dakle, kanon će se promijeniti ili neće. Ono što ja trebam je ne odustati. I svako od nas treba ne odustati, odabrati, što je njegov put, u što vjeruje, zašto se bori i ne odustati. To što kanon vlada, to je njegova stvar. Ja imam svoju bitku i, evo, i, e, i imam i pomoć. Jer koliko ima obstrukcija za ovo, ima i pomoći za ovo. Nešto je malo pomoglo i ministarstvo. Ima krasnih ljudi koji mi pomažu na različite načine. Tako da nije istina da se ne može. Samo ne smije se odustati. Evo, moja pobjeda je da ne odustanem. Poštani gledatelji sjajan i pomalo naporan razgovor jer smo dotakli vrlo bitne stvari koje se tiču svi u nas odnosno cjelokupne hrvatske kulture, a kultura je dio naše samobitnosti. Pa smo završili optimistički i treba raditi individualno, boriti se koliko možeš s uvjerenjem da će i takva borba i takve dobre nakane i takav kreativan rad na kraju rezultirati i promjenama u tom našem nesretnom kanonu koji je kao e, zabetonirani, neko, neko petrificirano ateističko, sekularističko razmišljanje još uvijek dominira i guši na našu svaku ljudsku, toplu, humanu, kršćansku kreativnost. Okay. Profesorice, velika hvala na knjizi i hvala na predgovoru i hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Svaki uspjeh u životu. Hvala vama.